Jedna od tema sastanka u Trebinju ministra prosvjete i kulture Republike Srpske Natalije Trivić i gradonačelnika Mirka Ćurića bila je upisna politika u srednje škole kada su u pitanju deficitarna zanimanja. Upravo smo iz tog razloga prepustili da lokalna zajednica bude ta koja će sa direktorima škola i sa privrednom zajednicom donijeti odluku o prijedlogu plana upisnih politika, a Ministarstvo prosvjete i kulture će sagledati cijelo stanje i davati saglasnosti prilikom upisnih politika. Dakle, u tom smislu najveća uloga u ovom procesu je upravo na lokalnoj zajednici. U Trebinju kažu da su odradili taj dio posla u koji su bili uključeni predstavnici privrede i prosvjetni radnici, a da očekuju velike promjene. Najviše će biti zastupljeno obrazovanje kadra u oblastima turizma i ugostiteljstva. Svjedoci ste, u Trebinju u posljednje vrijeme oblast turizma je jako izražena i značajna i upravo smo se fokusirali da prijedloge, znači, idemo u tom pravcu i već ove godine očekujemo veliki broj promjena i upravo onaj stav što smo govorili iz ranijeg perioda, da ako ima određenog kadra koji će ostati bez norme, mi smo kao grad spremni da preuzmemo na neki način, da iznađemo rješenje kako bi generacije koje dolaze imali nakon završenog srednjeg obrazovanja obezbijeđen posao. Trivićeva u Trebinju obišla je i Muzej Hercegovine.